Premda je zaista došlo vrijeme da se promijene blagdanski ukrasi u gradu, malo tko je očekivao da će troškovi s PDV-om iznositi oko 1 800 000 kuna. Ali treba tu reći da je unutar tog iznosa predviđena i zamjena, znači sve postojeće dekoracije, odnosno svih cjelokupnih lampica koje su do sada bile znači na raspoređenu. U cijeloj Hrvatskoj najviše će na blagdanski dekor potrošiti Zagreb, najveći hrvatski grad, 6 miliona i 200 tisuća kuna. Rijeka će potrošiti nešto više od milijun, u što je uračunati vatromet, troškovi Splita i Dubrovnika vrte se oko pola milijuna kuna, dok je Osijek srezao budžet na 70 tisuća kuna. Tako Pula izbija na drugo mjesto po potrošnji, premda veličinom i proračunom značajno zaostaje za navedenim gradovima. Zadnji put je novogodišnja dekoracija napravljena 2008. godine. I nakon 7-8 godina korištenja, jednostavno dala je, njezin vijek trajanja je došao kraju. Još prošle godine je bilo mnogo primjedbi građana na takvu dekoraciju, te ove godine odlučeno da se ide u izradu nove dekoracije. Dakle, građani su ti koji su tražili nove blagdanske ukrase u gradu. Jesu li pritom imali na umu da bi grad na blagdanski uređaj trebao baš toliko potrošiti? Jasno da je malo pretjerano. Jasno da je. Pa gledajte, ovo je velika skupoća. Ovo je sada tibidus, a čemu to sve treba? Imamo drugih važnih stvari. Jako puno, nenormalno. Nema, hvala vam. To jednostavno će neko pojesti od naših. Jako puno i žalostna sam dok ljudi kopaju po smeću i nemaju kaj jesti. Mislim, nezaposlenih i starih, nemoćnih i tako. A mi obasjavamo one dizalice, a fasade u Puli, u gradu, sramota. Neki ipak razmišljaju malo drugačije ili uopće nisu upućeni u ono što se događa u njihovom gradu s njihovim novcem. Ja ne bih želio komentirati iznos koji će grad potrošiti za uljušavanje. Samo bih želio da ova Pula u svakom trenutku, u svakom vremenu lijepo izgleda. Osim što im polazi za rukom šokirati građane, malo tko u Hrvatskoj pored pulske vlasti uspijeva tako ujediniti SDP i HDZ. Pa si postavljam pitanje, koji su prioriteti u radu gradske uprave? Oni se puno vole pozivati na rad i na transparentnost, međutim njihovi konkretni potezi i ono što oni stvarno čine za građane ovog grada pokazuju da oni rade u potpunosti suprotno. Dio oporbe smatra čak da se iza cijele priče s velikim troškovima ukrašavanja grada krije nešto drugo. Oni ovdje vraćaju nekome dug. Ja sam uvjeren da ovo nije ništa drugo, nego samo još jedna jedan koruptivni čin u nizu. Ma gledajte, ja ne bih to komentirao. Mi kao Herkulanea, mi smo tu da provedemo natječaj i napravimo dekoraciju. Isti postupak je bio i 2008. godine. Ne znam da li se sjećate, ali bila je stara dekoracija koja je pola svjetla, pola nije. Tada isto napravljeno, isti postupak je bio, isto je tako napravljeno. Bila je postavljena nova dekoracija, građani su bili, sad napamet ovako, ali koštalo je i onda isto. Zapravo je tada uređenje grada koštalo oko 415 tisuća kuna plus PDV. Tada je Herkulanea raspisala čak dva natječaja i hvalila se korištenjem najnovije tehnologije LED dioda. Ove godine promijenit će se tehnologija, ali ne i dizajn. Znači, sam oblik ostaje isti, međutim, zbog tehničke nemogućnosti da se više od takva tehnologija koristi, jednostavno na tržištu nismo više u mogućnosti takve lampice imati, je odlučeno da se ide u kompletnu zamjenu. Kontroverzni iznos ipak je sama procjena koju je iznenađujuće detaljno izradila Herkulanea. Radovi se neće financirati iz proračuna grada Pule, ali će zato kesu odriješiti Pulska turistička zajednica te gotovo sva gradska poduzeća. Natječaj je u tijeku, izvođač bi trebao biti poznat već idući tjedan, a ukrašenu Pulu možemo očekivati najkasnije do 6. prosinca. Do tada bi gradska uprava mogla naučiti nekoliko savjeta o upravljanju budžetom. Pa može se i skromnije, i mi znamo tak. Prema računu kak imamo novaca ne pečemo puricu, nego samo batke i takve stvari.